Na vrhu brda, izloženi jakom vjetru u blizini granice, tražioci azila okupljaju se oko vatre dok temperature sve više padaju. Dolazi iz Kine, Turske, Indije, Brazila, Gruzije i drugih zemalja. Rodrigo Peters, supruga Giovanna i njihova dva dječaka upravo su stigli nakon što su dva dana i dvije noći hodali brdima. Iz Gvatemalije su. Rodrigo objašnjava da su mu članovi bandi prijetili i tražili novac. Rekli su mi, znamo u koju školu idu vaša djeca. Želite li ih žive ili mrtve? U roku nekoliko dana Rodrigo Peters i supruga prodali su svu imovinu i odlučili pobjeći iz domovine. Nazvao je majku koja živi u Los Angelesu. Da, mama, sada smo na američkoj strani. Bilo je teško, ali uspjeli smo. Dolazi službenik granične policije. Naše stanice su pune. Pokušavamo naći mjesta za vas. Možda se to dogodi večeras, ali nisam siguran. Pomoću aplikacije za prevođenje vijest se širi. Šatore, deke i ostale potrepštine, uključujući hranu, ne osigurava ni jedna državna agencija, već pojedinci i male grupe volontera. Granična patrola ne osigurava sklonište, hranu, malo vode. Noću temperatura padne na 4 stepena i veoma je vjetrovito. Prije nekoliko sedmica dvoje djece je odvedeno iz obližnje kampa, nakon što su proveli noć. Oboje su hospitalizovani zbog hipotermije. Surovim uvjetima u kojima borave krši se sudski nalog o tome kako treba tretirati tražioce azila. Zagovornici prava migranata tuže saveznu vladu, tvrdeći da nije ispunila dužnost, a to je zaštita migranata, uključujući djecu. Prepušteni su sebi u improvizovanim kampovima poput ovog. Advokati su podnijeli tužbu kako bi između ostalog obavezali graničnu patrolu da osigura sklonište, hranu, vodu, zdravstvenu zaštitu i slično, posebno za djecu koje su ovdje, ali i druge. Dok se porodica Peter sprema za noć, volonter koji je zamolio da ne koristimo njegovo prezime, pomaže im postaviti šator. Ovdje smo jer ne volimo gledati ljude kako se pate. Mislim da ovdje ima mnogo patnje. Porodica, raseljena, bježi od nasilja, traži azil, povezana ljubav.